Deveti zadatak, kojemu je od navedenih izraza jednak izraz ovaj tu koji ovdje piše. Dobro, pa ajmo prepisati onda taj nekakav dugačak izraz, da sad cijeli ne čitam, i ajmo ga ipak napisati u obliku razlomka. Dakle, samo ćemo umjesto ovog znaka za dijeljenje, samo ćemo umjesto njega staviti razlomačku crtu i to naravno smijemo raditi zato što je zapravo razlomak upravo dijeljenje. Dakle, gornji broj podijeljeno sa donji broj. Ok, evo ga, i znači ovo što je nama bilo lijevo od podijeljeno, to je završilo gore, a ovo što je bilo desno od podijeljeno, to je završilo dolje, dakle ovih 27, a na treću b na kvadrat. Ok, super. I sada zašto smo to napravili? Pa zato što možda će nam ovako biti lakše vidjeti što sa čim trebamo dijeliti. Prva stvar, imamo nekakvu zagradu, pa ajmo se te zagrade riješiti. Kako se rješavamo kada imamo nekakav eksponent koji je onda iznad cijele zagrade? Pa taj eksponent želimo dati svakom članu ove naše zagrade posebno. Dobro, da i 3 dobije, da i ovaj a na kvadrat dobije tu četvorku, ali isto tako da i b dobije četvorku, znači ova četvorka je jako darežljiva. Dobro, pa onda ako 3 dobije 4, to će biti 3 na četvrtu. Nadalje imamo a koji mi je na kvadrat i onda ga moram još staviti na četvrtu. Poslije ćemo vidjeti šta to znači. I ovdje imam samo b koji mi isto tako mora dobiti ovaj svoj na četvrtu. Dolje znam da imam 27, od a-ova imam a na treću i još imamo b na kvadrat, znači to najobičnije samo prepišemo. Ok, evo ajmo u novi red i prepisat ćemo ponovno ovu razlomačku crtu i idemo vidjeti što imamo gore. Dakle, gore imamo 3 na četvrtu. E sad, što se tiče ovih a-ova, kako ćemo izračunati njegov eksponent? Dakle, imamo da je nešto na kvadrat i onda još na četvrtu. Pa tu ćemo pomnožiti te eksponente. Dakle, 2 puta 4, to je 8. Pa napišemo onda a na osmu. I ovih b na četvrtu isto tako samo prepišem. Što se tiče ovih 27, možemo njih zapravo prepisati, ne moramo stavljati u nekakvu manju bazu. A na treću isto tako prepišemo i b na kvadrat prepišemo. U ovom trenutku želimo brojeve dijeliti sa brojevima, a ove sa ovima, b-ove s b-ovima. Ako imamo još neko drugo slovo, njega dijelimo onda samo sa tim slovom. Dakle, ne možemo dijeliti a na osmu sa b na kvadrat. Ok, znači a-ovi se država, b-ovi b-ova, a brojevi brojeva. I sada što se tiče brojeva, primijetimo da je ovih tu 3 na četvrtu zapravo 81. To možemo napisati u kalkulator da dobijemo stvarno neki broj. I sada znamo da ovih 81 se može podijeliti sa 27 i tu će ostati 3. Možete isto tako to napisati u kalkulator, znači ne moramo ovo sve raditi na pamet. Dakle, u mojem konačnom rješenju će tu sigurno biti 3. Da vidimo što ćemo imati dalje. A na osmu dijelimo sa a na treću. Kako se to radi? Pa kada imamo dijeljenje potencija, onda tu našu bazu, taj naš a, kao taj veliki broj, odnosno veliko slovo prepišemo, a ove male brojeve oduzmemo. Dakle, 8 minus 3 je 5. Idemo istu stvar napraviti za b. Dakle, b prepišemo, a napravimo 4 minus 2, što je 2. I tako uvijek radimo kada imamo dijeljenje. Ok, znači samo oduzmemo ove male brojeve koji stoje gore. Kada bi imali množenje, na primjer, a na drugu puta, šta ćemo staviti, a na treću. To bi mi onda bilo samo zbranje ovih malih brojeva gore. Dakle, onda bi to bilo a na petu. Evo, međutim, mi smo imali dijeljenje, dobili smo 3 a na petu b na kvadrat, što vidimo da je odgovor pod a.